Drage dame, poštovane gospodo, čim vidite ovu najavnicu, odmah znate da kreće TV Koktel Osječke televizije. Veliko je zadovoljstvo pozdraviti vas još jednom i zapravo ući u vaše dnevne boravke. Iz tjedna u tjedan uživamo upravo u toj spoznaji da nas primate vi, najbolja publika na svijetu, a na neki način odužimo se, nadam se, kvalitetnim sadržajem koji vam prezentiramo iz tjedna u tjedan. Kroz zapravo cjelokupni program nećemo se lagati Osječke televizije, pa tako i u dijelu koji se zove TV Koktel. Za sami start, ova jedna emisija je nešto izrazito toplo, jako korisno, nadasve ljudski i nekako baš onako prijateljski. Pitaću vas kako biti prijatelj, iako znam da u eteru nije uputno postaviti pitanje na koje ne možemo odmah dobiti odgovor, ali zato sam to učinio jer ćemo ga dobiti. Na ovo vrlo, vjerujem, potrebno pitanje danas, kada propitkujemo koliko smo prijateljski nastrojeni jedni prema drugima, odgovor ima osoba koja, osim što je vrhunska profesionalka u svom novinarskom poslu i vrhunska je prijateljica, ja bih rekao i usudit ću se reći, cijeloga svijeta. Ona je Jasmina Kos i odlučila je sve neke svakodnevne probleme koje ima u eteru prezentirajući vijesti na Al Jazeera Balkans, nekako sve to otopliti time što je napisala jednu sjajnu slikovnicu. Mačak Krešo se pita koje je boje srce moje. Ovo zanimljivo pitanje postavlja Jasmina Kos, ali ta slikovnica je potpuno posebna. Ona je interaktivna i namijenjena je upravo slijepim i slabovidnim korisnicima. Kako biti prijatelj, projekt je koji će biti prikazan ili na neki način prezentiran u 50 knjižnica diljem Republike Hrvatske, a Osječka gradska i sveučilišna knjižnica bila je ta prva točka protekloga petka. Kolegica Jasmina Cvenić i moja malenkost, družili smo se sa divnom prijateljicom Jasminom Kos. Pogledajte. Mačak Krešo se pita koje je boje srce moje. Naziv je slikovnice o kojoj ćemo u nastavku naše emisije pričati. Naša srca su najcrvenije boje i one najvatrenije boje, jer pored nas je osoba koja, osim što svojim djelovanjem, bilo u medijima, bilo izvan medija, u drugim aktivnostima svijet čini boljim, napisala je slikovnicu koja pomaže slijepima, slabovidnima da uđu u svijet mašte i pomaže djeci da zapravo steknu dojam kako se ophoditi prema osobama s ovim poteškoćama. S nama u društvu je Jasmina Kos. Moje poštovanje, Jasmina, dobrodošla u program Osječke televizije. Hvala na pozivu, Saš. Ideja ne nedostaje, to znamo, jer otkrićemo ponosno, barem s moje strane, da se i privatno poznamo. Dakle, kad je pala ona baš konačna odluka da će mačak Krešo dobiti svoje ukoričenje? Prije jedno 4 godine, kada sam shvatila da ne postoji dovoljno taktilnih slikovnica, u tom trenutku živjela sam u Sarajevu, živim još uvijek, čitala sam u biblioteci za slijepe, audio knjige za odrasle, onda ih pitala kako vam izgledaju knjige za djecu, kako vam izgledaju taktilne slikovnice. I onda smo kod razgovoru u stvari shvatili da ne postoji dovoljno takvih sadržaja, a ja sam već imala priču o mačku Kreši, svom mačku, pravi je mačak, u tom trenutku više nije bio živ, pa je to bila jedna još posebna emocija. I onda sam raspisala priču na drugačiji način, da opisuje boje kroz druga osjetila osim vida i kroz emocije. I onda smo nekako se zakoturalo kao ona kugla snijega koju bacite niz planinu, nekako je bilo hajmo napraviti ne samo priču, nego i taktilnu slikovnicu. Hajmo napraviti taktilnu slikovnicu ne samo za slijepe, nego i za slabovidne, pa su to onda drugačije boje, uvećani crni tisak, drugačija slova. Hajmo napraviti taj tekst da bude i za osobe sa disleksijom, da lakše čitaju, pa je to onda druga grafička obrada svega toga. Onda je bilo, što ćemo se samo osloniti na to kad možemo priču ispričati i znakovnim jezikom, pa pokazati kako to izgleda i kada je tumače gluhi i nagluhi. Tako da smo cijeli jedan koloplet sadržaja u stvari uključili nekako od te početne točke kada sam primijetila da postoji potreba. I to sve u jednoj slikovnici o Kreši.
to sve u jednoj slikovnici. Ona ima niz tih sadržaja, ima dakle reljefno izdignute i teksturirane ilustracije, crteže, kontrastnih boja. Ima dakle tekst na brajici, na brajevom pismu, ispod toga je na uvećanom crnom tisku, grafički posloženom da se lako čita i osobama sa disleksijom, a sa stražnje strane ima QR kodove koji vode i na audio priču koju su čitala djeca i na tu video priču na znakovnom jeziku koju je ispričao dječak Borna. Jako smo sretni što je Osijek prva postaja ove, da tako kažem, turneje Mačka Kreše i tebe, kako je došlo do toga i zapravo Kos nije samo prezime, Kos je i kreativni oslonac. Tako je, kada sam krenula bila sam fizička osoba i onda naprosto za prijavljivanje na bilo kakve natječaje da dođem do financija da mogu izraditi sav ovaj sadržaj koji sam namjeravala, moram biti pravna osoba. Zato je nastao kreativni oslonac udruga, sa njom lakše nekako prolazim kroz taj svijet procesa donacije, traženja, financiranja i slično. Bez donatora naprosto ništa ne bi bilo, zato i krećemo iz Osijeka jer je zaklada Novo Sutra pomogla vrlo velikom dijelu, ona je financirala tisak cjelokupne naklade od 500 komada taktilnih slikovnica koje će biti donirane u 50 knjižnica diljem Hrvatske. Pomogli su i KTC i PIK, bez njih svih ovo bi ostalo samo na razini dobre ideje. Eto, a sad je vrlo jedan koristan projekt. Spomenula sam 50 knjižnica, narodnih, gradskih knjižnica. Zašto? Jer smo protekle dvije godine radili sa školama diljem Hrvatske i sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja. Ali smo uspjeli pokriti 18 osnovnih škola diljem Hrvatske. I nekako nakon ovoliko truda i kvalitetnog sadržaja u kojem su stvarno sudjelovali stručnjaci u njegovoj izradi do točke zareza i nijanse boje, bilo je šteta stati samo na 18 škola. I zato sam se odlučila na gradske knjižnice. Mi ćemo donirati cijeli know-how oko radionice, održati u što većem broju knjižnica radionice, donirati sve materijale, a knjižnice ćemo onda zamoliti da kontaktiraju škole koje gravitiraju njima, koje su na njihovom području, osnovne škole, da ih informiraju da taj sadržaj postoji, da priprema za radionicu postoji i onda da učitelji naprosto mogu doći, posuditi slikovnice ili doći u neke knjižnice, odraditi radionice i naprosto videćoj djeci pojasniti kakve su to čudne točkice, pa da se to zove brajica, pa zašto brajica uopće postoji, pa kako to slijepi čitaju, kako pišu, a onda će vidjeti i Bornu koji ne može do kraja izgovarati jasno riječi, ali govori znakovnim jezikom, pa će naučiti kako se kroz to i odnositi prema gluhim i nagluhim osobama. Naprosto moramo naučiti kako biti prijatelj. Negdje smo to izgubili. Sjajna priča. A po čemu je Mačak Krešo bio inspiracija? Bio je strašno velika ljubav. Bio je moj ljubimac. Živio je vrlo kratko, manje od dvije godine, ali je bio cijeli moj svijet, kako kućni ljubimci obično postanu u nekom trenutku, član obitelji. I onda kada je otišao je nastala ta jedna priča o njemu i drago mi je da je u stvari dobila ovaj nastavak da ima neki smisao i neku korist. Hoće li biti još junaka sa sličnim ukoričenjima? Hoće, zato što kako biti prijatelj nije dovoljno znati samo kako biti prijatelj osobama sa oštećenjima vida ili sluha. Naprosto postoji niz drugih teškoća i invaliditeta, oblika invaliditeta. Ljudi imaju niz predrasuda, ljudi u stvari iz straha nekog da ne pogriješe, ja sam recimo sa vidimo se pozdravila slijepu osobu i umirala dva tjedna poslije toga od drame unutarnje da sam napravila grešku, nisam, ali nisam znala. I u stvari ne znamo kako se odnositi i kada ne znamo onda prestaje komunikacija, a kad prestane komunikacija tu onda počinje diskriminacija i onda imamo društvo u kojem sada živimo. Znači poanta je proširiti sa drugim junacima poput Kujice Milice koja istražuje svijet, u radu je već niz sadržaja, u stvari da pokrijemo što širi dijapazon teškoće invaliditeta i da nekako kroz riječi samih ljudi koji imaju to iskustvo da naučimo kako se odnositi prema njima. Nisam htio biti indiskretan i probuditi emocije, ali dakle Kujica Milica dobit će svoju slikovnicu. Hoće, znači ako sam ovaj cijeli projekt napravila nakon smrti Mačka Kreše, onda nakon smrti Kujice Milice, ako ne osvojim Pulitzera sa sljedećom pričom, ništa nisam učinila jer je Milica bila još veća ljubav ako je to moguće od Kreše. Tako je, a i Milica je zapravo toliko posebna, to znam kroz našu komunikaciju, da će to biti
pravi bestseller, možda i blockbuster. Možda i blockbuster, ja se nadam. Jasmina, hvala puno. Promatraj i dalje svijet tim znatiželjnim kreativnim očima, a onda će mozak raditi sam za sebe. Hvala puno. Potrudit ću se, hvala ti mnogo. U prijateljskom tonu nastavit ćemo i u nastavku našeg TV koktela danas jednom fuzijom. Filozofski u zajednici i ja. Tako se zove novi projekt iz Osječke Jegerove, iz poznate žute zgrade Osječkog filozofskog fakulteta, a prijateljski ćemo o svemu nastaviti s koordinatoricama ovog, ja slutim već sada, vrlo zanimljivog projekta. S nama u društvu su koordinatorice, kako rekoh, Jelena Patak i Šumiga. Dobar dan, dobrodošli, poštovanje. Hvala. I lijepi pozdrav mi i Filipov. Dobar dan. Svako, hvala na pozivu. Svako dobro, hvala vama što ste došli kod nas. Jelena, vi ste sa anglistike, a vi nam Mija stižete s pedagogije. To je još jedna sinergija kvalitetnih energija, kako ja to volim reći, kada se može. Što je fuzija, Jelena? Pa fuzija je projekt koji traje već 2,5 godine. Ulazimo u treću godinu gdje se Filozofski fakultet otvara prema zajednici i sad uključuje, već malo bih odmah od početka krenula u detalje, uključuje 4 podciklusa, odnosno manja organizatora unutar cjelokupnog projekta. Jedan je već poznatiji u Osječkoj i možda široj javnosti, Otvoreni četvrtak. Vjerujem da ste čuli, ako ne i sudjelovali. I pridružila su nam se još 3 podciklusa gdje mi zapravo teme kojima se mi u svakodnevnom radu bavimo, bilo s anglistike, pedagogije, filozofije i drugih odsjeka i katedri koje imamo, te teme pokušavamo približiti široj zajednici i evo ovaj projekt okuplja sve te zainteresirane sudionike s Filozofskog fakulteta koji onda pozivaju predavače i naravno predavači s našeg fakulteta, naši profesori, naši alumni i osobe iz javnog života kako bismo te teme približili široj publici. Malo ćemo i proći kroz program, pogotovo Otvorenog četvrtka, ali prije toga Mija, recite nam kako se zapravo pedagogija uključila u cijelu ovu priču? Pa mislim da na to pitanje možemo odgovoriti ovako generacijski ili međugeneracijski. Jelena i ja se poznajemo još iz studentskih dana, pa mislim da nas različiti problemi, ali i prednosti ovog posla vežu još od onda i nekako smo se prepoznali po senzibilitetu još onda. I onda Jelena mi se javila prije nekoliko mjeseci i pitala želim li sudjelovati kao nova osoba u koordinaciji fuzije. A na njena kvalitetna pitanja odgovor ni jedan drugi osim da ne dolazi u obzir, tako jer je primamljivo vrlo, dobro. Tako je. I zapravo tako nekako je bilo. Ja sam prvo rekla može, bez da sam previše razmišljala što se zapravo od mene očekuje. Jasno. To sam negdje pročitala da je dobro prvo reći može, a onda ćeš polako s vremenom onda saniramo posljedice i probleme. Ja mislim da ono što se zaboravlja, evo baš smo danas imali jednu radionicu o umjetnoj inteligenciji i zaboravljamo koliko smo važni kao zajednice i kada djelujemo kao zajednica i mi kao fakultet sa zajednicom i mi kao dionici, odnosno zaposlenici fakulteta, međuosječka suradnja zapravo pomaže i nama u našem radu, ali i prema široj javnosti. Jer mi smo tu za vas. Apsolutno. I mi za vas. I zapravo svi za svakoga da smo tu. Za one dobre koji to znaju prepoznati. Jelena, a što ste zapravo prepoznali u odsjeku za pedagogiju? Kako birate suradnike? Međuljudski odnosi, naravno, ali i teme koje možemo pokriti. Evo, primjerice, jedna kolegica će kasnije više reći o tome u sklopu samog programa Otvorenog četvrtka. Jako važne teme odgoja djece i suradnje roditelja, stručnih službi i pedagoga, nastavnika u školama s roditeljima u današnjem svijetu koji
pred roditelje i pred djecu i pred nas kao stručne osobe stavlja izazove s kojima se prijašnje generacije nisu susretale, a jako su važne teme. A, apsolutno su važne i upravo sam to htio reći kada ste kod generacija. Ja kao bivši student Filozofskog fakulteta moram reći da sam malo gledajući evo ovaj program i sve te neke odsjeke koje imate, odnosno aktivnosti izvan nastavne, kako bi se to reklo, sam malo ljubomoran jer toga mahom nije bilo u trenutku kad sam ja studirao, a nije baš da sam ispred prošlog stoljeća. Jel? Nekako se to aktiviralo zadnje vrijeme. Imate li vi taj osjećaj, Mija? Meni se isto čini baš to što ste rekli, da se naš fakultet i uprava pogotovo prepoznao koliko je važno otvoriti se, da nismo iza zatvorenih vrata, pa to vidimo i po različitim istraživanjima nastave koja zapravo apostrofiraju potrebu za otvaranjem, da si dolazimo na nastavu, da se slušamo, da si dajemo povratne informacije, jer tako rastemo. Nema rasta iza zatvorenih vrata. I zato je baš važno što ste Jelenu pitali, što je sama rekla, da se i mi već kao mladi ljudi da prepoznajemo tu potrebu za otvorenošću, za suradnjom, za interdisciplinarnim pristupom, jer tako rastemo. Znanost ne raste ako je se zatvorio nekakve kućice, nego te kad je se nešto pita, što je se možda ne bi pitalo iz perspektive koja je prirođena baš toj znanosti, nego kad je se pita nešto što možda posuđujemo iz, ne znam, pedagogije i sociologije ili iz anglistike ili kognitivnih znanosti, primjerice. Jasno, jer mi se zapravo čini da upravo filozofski je najbolja platforma za ovakve aktivnosti, jer će lakše spojiti interdisciplinarno neke stvari nego neki fakultet koji je već svojim imenom označen kao, da tako kažem, onaj koji ima svoju nišu koja je dovoljna sama za sebe. Tu vidimo po ovom programu da su uključeni Centar za interdisciplinarna istraživanja, Estetički laboratorij, Otvoreni četvrtak, Udruga Alumni. Tako je, to su ta četiri podciklusa, četiri manja organizatora koja sam spomenula na početku. Načelno smo podijeljeni po nekakvim temama. Recimo, alumni udruga je fokusirana na, naravno, alumnije, bivše studente našeg fakulteta koji onda nastoje približiti sadašnjim studentima ili stručnim osobama, dakle, oni koji su već zaposleni, bilo prevoditelji, nastavnici, novinari, u kojem god se sektoru radili, sa novim suvremenim metodama, recimo nastavnim metodama ili mogućnostima za zapošljavanje ili slično. Centar za interdisciplinarna istraživanja, tu imamo nekakav miks filozofije, pa bude isto i pedagogije, recimo tu bude uključena, pa doprinosi. Estetički laboratorij je više orijentiran na filozofiju, ali uključuju i film, u biti sve vrste umjetnosti, pa onda kroz filozofsko gledište istražuju i tu nam dolaze, kao što se može vidjeti u programu, dakle vrlo, vrlo zvučne osobe iz javnog života, poput evo, recimo Borisa Dežulovića. Tako je, tu će doći i kolega Željko Vela, bit će Lordan Zafranović, bit će ovdje i vi ćete biti ovdje i kolega Anton Samopojska. Dakle, jedna nogometno-medijska enciklopedija, ja bih se usudio reći, otvara sve 4. listopada. Dakle, sve starta 4. listopada. Anton Samovojska dolazi na poziv Centra za interdisciplinarna istraživanja. Tako je, to bi možda kolegica mogla malo nadopuniti. Može, kad smo se dogovarali tko će više nešto reći o kojem dijelu, meni je pripala čast da više kažem o ovome. Ja sam članica Centra za interdisciplinarna istraživanja, mada sam tek nova i ondje, kao i u Otvorenom četvrtku, zapravo cijeloj fuziji, tako da više su muški članovi centra određivali tko će biti gošće njihove na scientific interview, što je zapravo i taj dio, taj podciklus fuzije. Dakle, oni su to odlučili pozvati, upravo ste rekli, Željka Velu, Antona Samovojsko, ali i Gojka Drljaču, za koje su sami procijenili da, i tu se slažem apsolutno, da su zvučna imena koja nisu bitna samo gledateljima nogometnih utakmica i magazina Lige prvaka, nego mislim da su to jedna opće popularna kulturna mjesta za koja svi moramo znati i bilo bi dobro od tih živućih legendi nešto doći poslušati na filozofski. Što se
mene tiče, potpisujem u programu Osječke televizije i emisiju o medijima, uredničke i voditeljske. Željko Vela je najbolji nogometni komentator kojeg trenutno Hrvatski eter ima. Prema tome bit će veliko zadovoljstvo čuti što Željko ima za reći, a znam da već sada sigurno želite čuti kad je 7. studenog stiže veliki Vela u Osijek. Tako je, ali ne moramo se, ako mogu samo dodati, ne moramo se zamarati sada detaljima, vremenima i datumima. Budu svaki podciklus najavljuje u medijima, na društvenim mrežama, na stranici fakulteta, će biti zasebni plakati. Izvrsno. Tako da onda možemo se sada okrenuti otvorenom četvrtku. Mi volimo četvrtak, ali ja sam se četvrtkom obećao upravo gledateljima Osječke televizije, pa je možda malo problem meni fizički biti tamo, ali zato imate zaista sjajne goste i sjajne teme. Uvijek jedna je međuslavenski jezik i zajednica, recimo. Tako je, kolega Matija Čutić će nam reći nešto više o međuslavenskom jeziku i on će zapravo održati to predavanje na međuslavenskom jeziku. To će biti krajem 11. mjeseca. Znamo da je otvoreni četvrtak rezerviran za posljednji četvrtak u mjesecu, pa će u studenome pripasti njemu ta čast. A i ono što je isto vrlo zanimljivo, dakle, nismo samo ograničeni na real time, dakle imamo i snimke otvorenog četvrtka koje se onda mogu pratiti naknadno, pa nećete. To me spašava, zato da mogu biti i tu i tamo kad treba. Vi ćete 12. prosinca održati predavanje Nesavršeno savršeni. O čemu se radi? Tako je, da. Eto, ja bih trebala biti koordinatorica pa dovoditi druge ljude, ali je tema koja je meni vrlo draga i koja je prepoznata kao popularna. Čujte, najlakše je dovesti sebe. Popularna znanstvena tema, da, ali mislim, ono što hoću reći o plate. Otvoreni četvrtak je stvoren s namjerom da se naši profesori približe javnosti, a onda smo uključili puno širi krug. Tako je, da, ja ću govoriti o Disneyevom nedavnom crtanom filmu iz 2021. Encanto, mislim, preveden kao naša magična priča ili tako, da. Nekako ispričavam se. Da, zapravo je krenuo istraživanje s jedne naše konferencije o stereotipima i onda sam govorila, budući da je tamo riječ o latinoameričkoj obitelji, pa onda kako imamo stereotipe prema drugačijim, svim vrstama drugoga, bilo po boji kože, bilo po nacionalnosti, bilo po rodu i slično. Krenula sam istraživati taj crtić koji je dobio recimo možda više negativnih kritika nego prijašnji Disneyevi crtani filmovi, što je mene iznenadilo, jer mislim da jako je višedimenzionalan, višeslojan, a mislim da je to promaknulo ljudima. Mislim da se djeca tu puno bolje snalaze, koja su ga puno bolje prihvatila. I jedna od tih dimenzija koje sam ja pronašla jest da on sjajno otvara teme perfekcionizma i međugeneracijske traume. Sad ne znam koliko vam je poznat crtić, ali govori o jednoj djevojčici koja odrasta u obitelji u kojoj svi članovi imaju magični čarobni dar, a ona ga nema. I nju to jako muči jer smatra da je ona inferiorna u odnosu na članove svoje obitelji i da ona ne može pridonijeti zajednici, a zapravo nije svjesna perfekcionizma koji muči sve te koji imaju te darove i djeluju na van savršeno, a zapravo nisu. Dakle, tu je isto tema, krovna tema mentalnog zdravlja o kojoj smo već i govorili u sklopu otvorenog četvrtka i nastavit ćemo i dalje govoriti jer je vrlo, vrlo važna. Kroz različite aspekte se Jelena može govoriti o mentalnom zdravlju. Apsolutno. Pa i kroz pedagogiju, Mija. Apsolutno, da. Evo, kod nas će i naš odsjek ima nešto za reći na otvorenom četvrtku, pa će tako naša profesorica Marija Sablić govoriti o sharentingu. U današnje doba, po definiciji zapravo radi se o tome da roditelji pretjerano objavljuju sadržaje vezane za vlastitu djecu na društvenim mrežama i tako zapravo škode njihovo mentalno zdravlje već u ranoj dobi. I sad što zapravo istraživanja imaju reći o tome, bilo bi zapravo jako dobro čuti i onima koji jesu i onima koji nisu roditelji, jer
opet možemo izaći van kućica i vidjeti da kad učimo roditeljstvo, zapravo učimo o svemu. Odnosno, kad učimo o svemu, učimo isto tako i o roditeljstvu. I mislim da je bitno da nekako opet maknemo tu stigmu da se samo psihologija može, mm-hmm. Samo ona može nešto reći o mentalnom zdravlju, da je to tema koja je izuzetno višeslojna. I jako je bitno vidjeti što lingvistika i što različite književne znanosti imaju reći o ovoj temi i pogotovo o tome danas bitno govoriti. Otvoren je četvrtak, Jelena, pa tako i Fuzija, otvoren je za zainteresirane građane, pretpostavljam. Apsolutno, ali da. Isto tako i za studente. Kakve su reakcije studenata? Pa studentima je to jako korisno, naročito kada dovodimo ljude koji već se bave određenim poslovima kojima bi se oni u budućnosti željeli baviti i dobro reagiraju na osvještavanje da nisu tako reći osuđeni, recimo konkretno naši studenti anglistike, mi imamo smjerove, nastavnički smjer i prevoditeljski smjer i naravno kreće se od nekakve početne pretpostavke da ćete biti ili jedno ili drugo, odnosno da ćete raditi kao nastavnik ili kao prevoditelj, ali tu postoji niz drugih mogućnosti od evo novinarstva do ne znam u različitim drugim ili zavodima ili centrima gdje su potrebni ili lingvisti ili prevoditelji. Pa dakle, otvaramo im, širimo njihovu svijest o mogućnostima koje imaju sa filozofskim, sa završenim studijem na Filozofskom fakultetu, jer nekako nam se čini u današnje doba isto stasanja tehnologije, umjetne inteligencije, da nekako naše polje da malo, da se stavlja na marginu, a ne bi trebalo. Nikako ne bi trebalo, a zašto dolazi na marginu, to je za neke druge analize. Ono što je zanimljivo je da u ovoj lepezi sjajnih gostiju, ja saista ne znam što bih izdvojio, stiže i mag kritičkog crtanja, tako ću to reći, Dubravko Mataković. Tako je. Riječ je o jednom vinkovačkom dojenu umjetnosti. Ne znam koje bismo točno izdvojili slikarstvo, bilo stripa. Ma treba li predstavljati? Iskreno ne znam, pitam se, nekad se začudim kad pogotovo mlađe generacije ne znaju o čem se radi, ali zato upravo ovakve popularizacijske aktivnosti koje nisu usmjerene samo na studente, nego i na djecu, ne samo na starije, nego apsolutno i na djecu i na mlade koji trebaju tek spoznati što je strip, što je glazba. Mataković je, ne znam iskreno što bih izdvojila, evo, septičar, odnosno jedan od osnivača, još uvijek aktualne vinkovačke grupe Septika, nedavno umirovljeni profesor na Akademiji za umjetnost i kulturu koji je on je pridavao, koliko znam, predmete iz područja slikarstva i stripa. Čovjek koji je evo, nedavno završene 65. vinkovačke jeseni postavljao je scenografiju. Tako da evo, što izdvojiti? Pa upravo tako se zove njegov naziv predavanja na otvorenom četvrtku, Prot i Đđ. Nije nam bilo jasno kada mi pro rekao o čem se radi, ali zapravo na malo googlanja, malo razgovorom s ljudima koji su upućeni smo shvatili da su protu njegovi stripovi, a DJ je zapravo onomatopeja za glazbu, za rifove gitare. Tako da će od njega ćemo čuti o zapravo svemu čime se bavio tijekom svog života. Sjajno će to biti i valja pratiti dakle kalendar Fuzije i onda znati kada je tko, a vi ste rekli, Jelena, da će sve biti objavljeno pravovremeno. Tako je, da. Imamo na stranici fakulteta kada se klikne na znanstveni portal, odmah vam iskoči Fuzija i naš lijepi novi plakat koji se obnavlja sa svakim semestrom. Dakle, Fuzija djeluje kao i akademska godina. Idemo u dva semestra. Pred nama je sada zimski semestar i onda ćemo imati od ožujka, odnosno kraja veljače, ćemo imati ljetni semestar, pa onda i ljetni. Ovo je sad program samo za zimski. Tako je. Da. Ljetni se još slaže. Mm-hmm. Jesu li nešto lakše teme ljeti možda u ovo proljeće i ljeto? Pa. Ili se ne vodite tim ključem? Što je nekome lako, nekom je teško, tako da teško je to odrediti. To je točno. Ovako to je točno. Izvana, ali gledat ćemo da opet bude što šarenije, što multiperspektivnije zapravo, što interdisciplinarnije, tako da ćemo pozivati od povjesničara, umjetnika, pedagoga, jezičara, svih profila. Hajmo se probati sad vratiti u studentske dane, jer svo troje smo ih proveli dakle, u istoj zgradi. Bi li nam bilo lakše, zanimljivije ili kako već
da je bilo otvorenog četvrtka dok smo studirali. Apsolutno. Da, ja sam imala tu sreću da je on krenuo zapravo 2013. godine dok sam ja bila na predzadnjoj godini i velika, velika posjećenost bila. Studenti su baš dobro reagirali, što se i dalje. A nije da moraju? Ne, nisu obvezna predavanja, ali im često budu vrlo zanimljiva. Pa onda... Što vi kažete, Mija? Pa ja svoje studente volim često poticati na proaktivnost i predlagati im ideje koje njima samima možda ne padnu na pamet, tako da ih već nekako pokušavam pripremati da se prijavljaju na konferencije, ali isto tako i da razmišljaju o otvorenom četvrtku kao platformi na kojoj bi potencijalno mogli predstaviti rezultate svojih diplomskih istraživanja, možda završnih ili nekih drugih znanstvenih radova. Upravo sam to htio pitati, je li to otvoren prostor i za nova studentska zapravo znanstvena istraživanja? Da, u ljetnom semestru ćemo čak imati jednu studenticu, kolegicu Doru Rašić s povijesti koja je dobila nagradu za svoj diplomski rad, pa će nam ona nešto reći više o toj svojoj temi istraživanja. O čemu je pisala, imamo li informaciju? Nemamo u ovom trenutku. U ovom trenutku nemamo, dobro. Ali u svakom slučaju, ako je odabrana da dođe na otvoreni četvrtak, onda znači da je nešto zaista jako, jako korisno i zanimljivo istražila, pa će to isto valjati čuti. I to je zapravo još jedan onako poticaj da ne pišu taj diplomski samo da bi dobili diplomu i završili fakultet i zaboravili o čemu su promišljali i čime su se bavili, je li tako, Mija? Ja bih tu baš, evo, nastavno na ovo što ste rekli, dodala da sam i sama predstavila rezultate svojeg diplomskog istraživanja na od zimskom ciklusu otvorenog četvrtka 2018. godine, zato što moja obrana diplomskog bila predugo bi trajala, imali smo nekih 15 minuta na raspolaganju u tom trenutku, a ja bih bila izlagala nekih 45 minuta. Jedna meni pala na pamet da svojoj mentorici Sanji Jukić predložim, to je da ju pitam kako bi bilo da se prijavim za otvoreni četvrtak, i rekla da bi to mogla biti dobra ideja, i tako sam je odabrana da u listopadu predstavim istraživanje o stripu Zlatka koja meni je bila osobito bitna u tom trenutku i htjela sam jednostavno da ljudi nešto više saznaju o tome, i čak me iznenadilo da je zloglasni zli hađo došao na kraju na to izlaganje, i evo, čovjek koji se razumije u to posvetio je Zlatki nekoliko riječi na svom blogu. Tako da evo, to što pišemo i što istražujemo ipak ponekad ima većeg odjeka. Odlično, jer diplomski rad pa i svi drugi znanstveni radovi oduzimaju jako puno vremena, jako smo uronjeni u to, je li tako, Jelena? Absolutno. I onda je nekako ovo neka kruna i neka potvrda i neko veselje i neka sreća kad to mogu čuti više ljudi nego mentor komisija i razdragana rodbina. Tako je. Je li tako? Vi ste se bavili, dakle, stripom Zlatka. Onda jedva čekate Dubravka Antakovića. Tako je, da. Pa on je nama već i gostovao. Zašto strip iz Zlatka? Ne znam ni sama. Ja Zlatku sam čitala Zimonićevu još kao klinka u Modroj lasti, a Matakovića ne znam. Moj tata zna, oni generacijski su vezani, obojica sa Vinkovčani, moj dečko je svirao u Septici s Dubravkom, tako da znamo se iz tih priča, a i gostovao nam je na Imbuku Vinkovačkoj na male manifestaciji koje smo mi Mladi za mlade pokrenuli. Iskreno ne sjećam se, prije par godina, 2015. Mm-hmm. I već su nam te jedne godine oni Zimonić, Mataković i Zimonić gostovali, i tad sam već shvatila da je to čovjek koji apsolutno ima svašta za reći, ne samo studentima kroatistike ili akademije, nego i široj javnosti, kojega se može čak treba puno češće pozivati u medijski prostor nego što je to, evo, do sad bio slučaj. Dosta je samozatajan kad je mikrofon ispred njega, pa onda nije baš uvijek najjednostavniji, ali zato ono što izgovori je čisti briljant koji bi se mogao zapravo vrtjeti kroz neke programske spotove i sadržaje onako baš na dnevnoj bazi, da bi nam bilo dobro i da bismo promišljali o tome kako sami gledamo svakodnevicu. Ja se zaista divim, budući da sam potpuni antitalent kada je bilo kakvo crtanje u pitanju, onda se divim ljudima koji to mogu i koji mogu zapravo svakodnevicu, kao što to recimo radi i Nikola Plečko, popularni Nik Titanik iz dana u dan, pa pozivamo sve one, evo, ovom zgodom koji mogu do Zagreba do mjeseca listopada
kada je njegova izložba Mi Hrvati na snazi još do, čini mi se, 10. listopada. Svakako svratite u galeriju u Dubravi i pogledajte što je u, čini mi se, 18 novih karikatura prikazao hrvatskom društvu. To je nešto što imao sam priliku škicnuti mimo izložbe, ali zaista se radi o nečemu što je fantastično. Vi nastavite raditi fantastično kao što radite do sada. Fuzionirajte nas i uvucite nas u te kvalitetne sadržaje. Društvena zajednica, to sad najozbiljnije mislim, koja možda ni ne zna da ju to treba, bit će vam zahvalna jednog dana. Ja sam u to potpuno siguran. Sjajno radite, djevojke, i pozdravite cijelu ekipu koja je u fuziji. Hvala vam. Hoćemo, hvala. I nadam se da se vidimo. Vidimo se svakako. Makar virtualno. Na fuziji, makar virtualno, ili možda eskiviram, ako nešto snimimo ranije, eskivirat ću malo, pa doći onda u Jegerovu i žutu zgradu, kako ja volim zvati, koja je bila vrlo bitan dio života. Evo, nama troma, pa znamo o čemu pričam. Hvala najljepša. Toliko o fuziji, a sad ćemo se fuzionirati s Hrvatskim narodnim kazalištem. Naime, 11. listopada u HNK bit će prva glazbena premijera u 118. sezoni. No, da sada ne govorim puno, samo ću najaviti da smo kolegica Jasmina Cvenić i ja bili u HNK i porazgovarali s redateljicom predstave, a u nastavku ćete doznati sve detalje. A ja vas pozdravljam do sljedećeg četvrtka u isto vrijeme i na istome mjestu. Mi ćemo sigurno doći, a vi budite tu. U ovom posljednjem rujanskom koktelu, drage dame i gospodo, vrijeme je da pogledamo malo u budućnost, i to s kvalitetnim namjerama. Namjerama da vam kažemo što to u mjesecu listopadu sprema Hrvatsko narodno kazalište u Osijeku. Vrijeme je naime za prvu premijeru, i to onu glazbenog karaktera, kada će nas jednostavno obgrliti, zagrliti i ugrijati jedan plašt, a nakon toga će još doći i sestra Anđelika. Svim ljubiteljima glazbene kazališne umjetnosti jako poznati naslovi koje, moramo priznati, jedva čekamo. A u današnjem koktelu, na moje veliko zadovoljstvo, imamo priliku razgovarati s redateljicom ovih dviju predstava koje će zapravo funkcionirati, vjerujem, kao jedna, i stopit će se, a vidjet ćemo na koji način. S nama je Lea Anastazija Fleger u programu Osječke televizije. Lea Anastazija, ili samo Lea, ili Anastazija, vidjet ćemo. Lijepi pozdrav, poštovanje, i dobro nam došli. Hvala vam na pozivu. Glazbena premijera za otvaranje nove sezone, i to 118. u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku. Je li ta spoznaja da otvarate sezonu svojim redateljskim umijećem svojevrsno malo makar opterećenje? Pa ja prvi put radim u Osijeku i prvi put se predstavljam zapravo osječkoj publici, tako da sam sretna i ponosna što će imati priliku vidjeti moj rad. Naravno da je velika godina i veliko obilježavanje 100 godina od smrti našeg skladatelja Puccinija, ne našeg nego Talijana, ali našeg zato što ga svi obožavamo i svi ga prisvajamo da je naš jer je genijalan, tako da se upravo odlučila za dvije jednočinke, Plašt i sestra Anđelika. Izvrsno. A kako te dvije jednočinke funkcioniraju? Jesam li pogriješio kada sam rekao da će se to na kraju stopiti u jednu predstavu? Stopit će se našim autorskim radom i vizualom, ali priče su potpuno različite. Obje su tragedije, obje su vrlo dramatične i ja mislim malo i katarzične na kraju. Imamo potpuno dvije različite predstave i dvije podjele. Nama likovi nisu jedni isti u jednom i drugom komadu, nego su to potpuno dvije različite priče.
I zapravo različiti izvođači. Tako je u originalu. Inače su oni dio triptiha kojem još spada Janis Kiki koji je komedija, ali to već osječka publika imala priliku gledati nedavno, tako da mi radimo samo prve dvije jednačinke. Kada kažemo Puccini, odmah je tu neko strahopoštovanje i nekako je toplo oko srca ljubiteljima opere. Što vama znači Puccini i što je on tu zapisao? Je li olakšao ljudima u vašoj poziciji ili je to ipak zahtjev? Pa ja mislim da je Puccini jedan vrh glazbeni i onda dugo, dugo nikog nema, pa onda idu Verdi i ekipa. Puccini je kao u dramskom teatru, ja bih rekla Čehov, neka osoba za koju se svi bore da ju rade, zato što je apsolutno genijalan. On kao da je redatelj, on kao da je pisao filmsku partituru, on je toliko glazbe, emocije, motivacija upisao u tu svoju glazbu, mi se zabavimo time da nekako otpetljamo tu njegovu partituru i da prenesemo motivacije njegovih likova na scenu, ali apsolutno je genijalan i što duže radimo, to se više zaljubljujemo u te likove i tu glazbu koju je napisao. Koje su onda redateljske mogućnosti u svemu tome divnom što je zapisao? Pa pregršti redateljskih i zapravo pjevačkih mogućnosti, ali ono što sam si ja kao glavno uzela u zadatak je jako dobro proučiti partituru, jako dobro ući u sve što je on upisao i to na što ljepši način zapravo prikazati na sceni. Sjajno. Hajmo sada malo razložiti ove dvije jednočinke. Sestra Anđelika je možda publici poznatija od Plaštopa, samo malo o njoj, kako ste nju pročitali i što bi publika drugačije, onako da kažem, u najpozitivnijem smislu riječi flegarovski mogla dobiti tu. Sestra Anđelika je, ja mislim, svima prirasla srcu. Ja sam bila toliko sretna kad sam čula da ćemo raditi sestru Anđeliku, jer to, ja mislim, svako želi u svom radu barem jednom napraviti, tako da evo, imam tu čast. Pa nalazimo se u samostanu. Zanimljivo je što su glavni likovi i časne sestre. Ulazimo u njihovu kuću, njihov klaustar, među njihove ruže, njihove priče i zapravo... A neću baš skroz otkriti o čemu se točno radi, da publika može uživati, ali jako zanimljiva priča se tu odvija oko te naše sestre, kako ona uopće došla u samostan, koje vijesti njoj stižu u samostan i kako će ona na kraju utjecati na njen ostatak života. Tko će pjevati ulogu sestre Anđelike? Vaša prvakinja, ja mislim da je prvakinja, Katarina Toplek, i imamo gošću Martu Hut iz Zagreba. Uvijek nam je toplo oko srca kada Katarina Toplek Horvat nešto zapjeva, zaista je fenomenalna. Katarina je i glumica i pjevačica, ja bih rekla, baš jedno fantastičan materijal koji imate. E sad, kad smo kod toga, i glumica i pjevačica, koliko je vama kada radite glazbenu predstavu bitna i gluma? Neki redatelji to malo znaju zanemariti u nekom trenutku, a to publika primijeti. Kako vi pristupate tome? Pogotovo u Pucciniju, da je gotovo presudno, zato što Puccini je film, Puccini je drama, tu nema hitova, nema arija koje svi znamo na pamet, nema nekih plesnih dijelova, nego je sve u odnosima, sve u teškim nekim sudbinama tih likova i kako oni iznose svoju priču na scenu je apsolutno presudno. Kada govorimo o Plaštu, on će nas, ako se ne varam, u ovom redoslijedu jednočinki prvi obgrli. Tako je. Prvo ide Plašt, onda sestra Anđelika. A to je ciljano tako ili se jednostavno dogodilo? Pa tako i u originalu. U tom triptihu ide prvo Plašt, pa sestra Anđelika i na kraju Janis Kiki. E sad, o Plaštu možda publika zna nešto malo manje. Zašto je on važan? O čemu nam govori Plašt?
Pa on isto govori o teškim ljudskim sudbinama. Ono što je lijepo je što se nalazimo u Parizu, na jednom brodu, na rijeci Seni, i glavni naši protagonisti su vlasnik tog broda i njegova žena. A to je zapravo priča o jednoj tužnoj ljubavi. On je, Michele, vlasnik je jako stara, žena je jako mlada i oni su se zaljubili, ali ta ljubav sad s vremenom umire. I zapravo se tako raspetljava priča sa nekim još drugim likovima, radnicima na tom brodu, pa je naravno se tu dogodi jedan ljubavni trokut, ali zapravo, ja bih rekla, bljeđenje ljubavi, da je glavna nit vodilja tog komada. A zna se dogoditi, nažalost, i u životu možda opera olakša neku situaciju. Pa vidjet ćete, dođete vidjeti, vidjet ćete kakav je kraj. Kakav je kraj, pa neka publika sama zaključi da li je olakšanje ili nije. Da. Kada govorimo o tome da je riječ o Seni, da je riječ o Parizu, ono što je sigurno, neće padati kiša kao što je to bilo na otvorenju olimpijskih igara, kada je zapravo cijelo vrijeme pljuštalo, ali... Što to znači u scenografskom smislu, dakle prebacivati se sa Sene u samostan u klauzuri? Pa veliki zadatak i ogroman posao je napravio moj scenograf Stefano Katunar. Mi smo se odlučili za jednu našu zapravo teatralizaciju tog prostora. Nismo u povijesnom vremenu kada je napisan tekst, nego smo u jednom kazališnom kodu i vremenu. Tako da netko će možda reći da je komadi iz budućnosti te naše sestre, neko će reći da je plašt sve vremenska priča koja je mogla se igrati i 18. stoljeću i danas i moći će se igrati za 500 godina. Tako da mislim da smo vizualno napravili jednu lijepu skladnu cjelinu, prvi i drugi dio, baš vizualno se nekako povezuju i nadopunjuju. Stefano Katunar poznat je osječkoj publici iz nekih ranijih predstava, znamo njegov scenografski potpis. Je li on inače dio vaše provjerene ekipe koja pobjeđuje? Pa evo, mi drugi put u životu radimo, ja sam njega upoznala kada sam asistirala, kad sam bila još mlađa u ZKM-u, a smo sad radili prošle godine u Žar ptici jednu lijepu predstavu i ovo je sad naša druga suradnja i sigurno nije posljednja. A na koji način vi kao redateljica, dakle osoba koja drži konce u rukama, koja potpisuje predstavu iz zapravo naslova u naslov, birate svoje suradnike? Koji su to ključevi? Pa ovisno o komadima koje dobijemo, ponekad nas zovu ravnatelji i kažu evo plaši sestra Anđelika, a ponekad ja smislim neki komad i predložim ravnateljima kazališta. I sad ovisno o estetici tih suradnika, jer svi smo mi različiti, ja biram za koju predstavu koji kod mi je možda najbolji i najpotrebniji i u kojem kodu ću moći dobiti najveći, najbolji mogući potencijal od svojih suradnika. Tko su ostali suradnici za osječki kod? Za osječki kod Tea Bašić radi kostime, znači Stefana sam rekla, Maja Huber radi pokret, Vesna Kolarec svjetlo i to je to. Glazbu je gospodin Pučini. Tako je, i naš dirigent naravno Filip Pavišić. On je tu zapravo bog i batina. E sad, budući da ste nam prvi put u Osijeku, kako vas se dojmio ansambl, maestro Pavišić, orkestar, redatelji glazbenih predstava vole reći da je naš orkestar baš onako uštiman? Ja orkestar još nisam imala priliku vidjeti, to će se dogoditi ubrzo kroz probe, ali mogu reći da su pjevači apsolutno predivni, jako bih pohvalila zbor, stvarno je užitak raditi i veselimo se svakoj probi, jako svi žele raditi, jako su svi zahvalni, jako svi doma promišljaju, ne čekaju gotova rješenja, baš predivni. Sezona je na početku, dakle na početku ćete biti u Osijeku. Kakvi su daljnji planovi za ovu kazališnu sezonu? Gdje ćemo još gledati
vaš redateljski potpis? Pa evo, ja se vraćam kao prvo raditi na akademiju svojim studentima, tamo držim klasu, a nakon toga malo u HNK Varaždin, pa onda imam jedan projekt u Dubravi, zatim radim projekt muzičke akademije, Akademije dramske umjetnosti, likovne akademije i TTF-a, operu zajedničku kao akademijski projekt, radimo Ramoa, Hipolita i Aricija, zatim dječje kazalište Dubrava, teatar Exit, svašta nešto se može očekivati u ovoj sezoni. Što će nam Exit donijeti novo? Jednu jako zanimljivu priču o tri generacije žena. Sjajno. I kad ste sad rekli zapravo cijeli ovaj raspored, nema gdje vas nema, možemo reći da ste široko lepezni. Što to donosi vama? Jeste li namjerno odlučili zapravo zapasati mnoge kazališne žanrove kako biste uvijek bili nekako u treningu, da tako kažem? Pa ja jesam nekako hiperaktivna i volim različite stvari, tako da sam zapravo sretna što me zovu na različite projekte i što se mogu ostvarivati u raznim žanrovima, da te ne smjese samo u jednu ladicu pa da je to, da si za to majstor, nego razne. Radila sam i neke predstave u ambijentu, baš sam ono, kroz svoj mladi kazališni život, ja bih rekla, imala jako puno prilika koje su bile različite. Što vam je nekako intenzivnije, što zahtjeva više promišljanja, da ne pitam što vam je draže, glazba ili drama? Pa teško mi je sad reći, zato što nisam toliko radila glazbenih produkcija, tu sam tek na početku, ali mogu reći da mi je izrazito zanimljivo drugčije raditi sa glumcima nego s pjevačima. Svaki dan to nekako uspoređujem jer puno sam više radila dramskih predstava, ali ova opera me toliko privlači, baš bi voljela nastaviti tim smjerom. Je li s pjevačima kompleksnije raditi nego s glumcima? Pa potpuno je drugačije, potpuno drugačiji su to mozgovi, ne znam kako bi to objasnila. Drukčije se izražavati tekstom, a drukčije pjevanjem. Stvarno, mislim, naravno, principi emocija, pobuđivanja emocija, glume su jednaki, ali pristup radu i pristup radu na ulozi je drukčiji. Te drugačije elemente spoznajete iz predstave u predstavu zapravo, a koristili ponekad da na jednoj predstavi, radu na njoj, koristite možda nešto što ste spoznali na nekom potpuno drugom mjestu? Apsolutno. Iz projekta u projekt kao umjetnik, ja mislim, rasteš i suočavaš se sa nekim različitim ljudima, različitim njihovim možda blokadama, glumačkim problemima, i u svakom projektu si, ja mislim, sve jači i sve spremniji za nove izazove. Je li izazovnije raditi novi tekst koji možda nikada nitko još nije vidio, pa nemaš čim usporediti, pa je zbog toga lakše, ili je možda ono kad se ide na sigurno, pa imamo sad tu Puccinija, ne znam, možda će kasnije doći neki Shakespeare, Držić ili nešto slično, pa možda ljudi uspoređuju s nečim, što je izazovno? Pa ja mogu reći da mi je svakako draže se držati klasika. Evo sad sam u Dubrovniku radila Umišljenog bolesnika. Klasici su s razlogom klasici i s razlogom Molière igra već, ne znam, milion godina, ja bih rekla, igrat će zauvijek, jer su to genijalni tekstovi. Neću naravno reći da suvremeni nisu. Ali ovo je jedna baza, jedna sigurna mreža koja ti pruža dodatni štit, ja mislim, u režiji i uopće pristupu radu na predstavu. Kad sad već ovako otvoreno i lijepo razgovaramo, ugodno, barem i meni tako, onda da vas pitam, ima li po ovim nekim naznakama koje za sada imate o suvremenim tekstovima nešto što naslućuje da imamo nekog novog klasika koji će se postavljati pa iza 50-100 godina? Pa ima puno. Ja bih rekla da je naš Martinić i Tena Štivičić, da su oni dvije osobe koje će se sigurno jako dugo igrati, koji će postati klasici. Mislim, sad ovako morala bi malo razmisliti, ali to su dva imena koja stvarno već jesu klasici hrvatski. Tomislav Zajec, svakako. Dakle,
uspjeli smo dobiti troje, odlično. Dakle, Ivar Martinić, Tena Štivičić i Tomislav Zajec, dakle, to je trio. Vjerujem da su ova dva gospodina vrlo zadovoljna što je u sredini Tena Štivičić kao jedno zaista, zaista veliko, jako talentirano ime. Njena Nedjelja ili ovdje Fragile, koji je igrao prije više od 10 godina u ovom istom kazalištu, je nešto što se pamti i danas. Tako, i njene tri zime. To su fantastični tekstovi koji nude, ja mislim, niz redateljskih mogućnosti, a glumačkih da ne govorim. Stvarno, evo, po mojim saznanjima i čitanjima su svakako autori koje bih ja jako rado voljela raditi. Ako dopustite, evo i četvrtog kojeg sam se sjetio sada, Mate Matišić. Tako je, naravno. Apsolutno potpisujem. Ljudi od Voska, pa to je genijalno. Svojim potpisom i slaganjem, Anastazija, pozdravit ću vas za ovu zgodu. Hvala što ste bili dio TV Koktela. Hvala, dođite na predstavu. Svakako, poštovani gledatelji, 11. listopada datum je koji morate pamtiti ako volite glazbenu kazališnu umjetnost. Čeka vas sestra Anđelika, ali prije toga jedan plašt da se osjećate sigurno i zaštićeno, onako kako samo kazalište može ponuditi, a kako bi rekao jedan dragi kazališni redatelj, rečenicu koju ću zauvijek pamtiti, najljepše se sanja u toplini kazališta. Budite uz Osječku.